Ljetna sniženja počela su 1. srpnja, a po zakonu mogu trajati najviše 60 dana. Provjerili smo što se sve nudi u trgovinama i što na to sve kažu Šibenčani. Volite li kupovati na sniženjima? Naravno da volim kupovati na sniženjima. Evo vidim, nosite jednu kesicu. Što ste sve danas pazarili? Svašta, ljetne stvari uglavnom. Jesu li sniženja doista onakva kakva mi se prikazuje? Znači, da li je to veliki iznos sniženja ili je to onako nešto malo sitnije? Pa mislim da za sad malo sitnije, da je to nerealna cijena u biti. I stare i nove cijene za vrijeme sniženja moraju biti jasno istaknute. Volite li kupovati na sniženjima? Volim, ali si možda našla krivu osobu, jer općenito ne volim baš shopping. Mislim, sniženja super, bolje kupiti po nižoj cijeni nego višoj, ali ne kupujem baš previše stvari. Ja sam jedna čudna ženska osoba, ali volim sniženje. Kupuješ na sniženjima? Da. Što najviše voliš kupovati na sniženjima? Šminke. Sniženje je krenulo početkom srpnja do kraja kolovoza. Ima dosta toga na akciji. Kupci su oduševljeni, kupuju više proizvoda ili puno toga na akciji. Od parfema, make-upa. Je, kupujem na sniženjima i tako. Volim najviše kupovati robu na sniženjima. Recite mi, vi niste iz Šibenika? Nisam, mi smo došli iz Australije pa smo malo se vratili da vidimo kako je Šibenik danas. Recite nam, kakve su zapravo razlike u cijenama između Australije i naše Hrvatske? Jesu li vaša sniženja u Australiji bolja nego naša? A čini mi se da je slično, vidim po ovim izlozima da ima pod 50% sniženo, tako to je slično, čini mi se.